Volonteri su danas slavili. 10. godišnjica Međunarodnog dana volontera obilježena je njihovom paradom kroz centar Sarajeva. Cilj je bio da se probudi svijest građana o vrijednosti i značaju volonterizma. Prema podacima iz 2009. u našoj zemlji volontira manje od 5% ljudi, za razliku od prosjeka Evropske unije gdje se volonterizmom bavi 30% građana. Oni koji volontiraju duže žive, sretniji su, uspješniji su. Ovi mladi ljudi koji su ovdje iza nas se definitivno razlikuju od onih koji su trenutno sada kod kuće i ne poduzimaju ništa kada je u pitanju njihovo iskustvo, njihovo zalaganje. Ali evo, ako ćemo do kraja ići i kada je u pitanju njihova izgradnja same ličnosti. Parola svih volontera je bolje džaba raditi nego ležati. Partnerska organizacija Komisije za mlade Parlamenta Federacije koja će uputiti u parlamentarnu proceduru zakon o volontiranju mladih Federacije Bosne i Hercegovine, gdje će se volontiranje u svati izjednačiti sa radnim stažom, tj. Sa radnim iskustvom.